Političare pak pozivamo, napose one koji izjašavaju kao katolički vjernici, da u duhu hrvatskog, demokratskog i pluralnog društva radi općeg dobra, surađuju i s onim političkim opcijama koje se u svemu ne slažu s njima, ali se zauzimaju za vrijednosti sustav većine Hrvata i hrvatskih građana. Prema tome, ja ću otvoreno reći, koji puta primjećujemo da možda ima previše, ajmo reći, osobne promidžbe pojedinih političara i da osobna promidžba koči tu stranku za možda suradnju s drugim strankama. I onda dobijemo jednu razlomljenu političku scenu i pozvali smo samo kroz tu rečenicu da zaradi općeg dobra da se koji puta u drugi plan stave neki osobni, privatni, sitni, mali interesi i da se gleda sveopće dobro pa da se otvori i suradnja sa strankama koje možda nema i dijele u svemu mišljenju, ali su vrijednosno barem jedni drugima slični i bliži. Neovisno o kome god da je ličan.